Danas ću s vama podijeliti 4 jednostavne tehnike za lakše ustajanje. Sigurno ćete se ustajati barem 2 puta lakše ako ih sve 4 upotrijebite. Vrijedi i za one kojima ustajanje još nije problem, ali računajte, ako se sad ustajete sa lošom tehnikom i svaki dan napravite ne znam koliko sitnih pogrešaka, to se sve zbraja i kroz neko vrijeme bit će vam svakako teže. Prva stvar na koju trebate obratiti pažnju je položaj stopala. Što su vam stopala dalje od trenutnog centra težišta, bilo da ste na stolici ili u kauču, bit će vam teže ustati se. Mnogi ljudi toga nisu svjesni, nego računaju na nekakvu snagu koju su možda nekad imali i iz navike uopće nesvjesni toga gdje su im stopala, drže ih podalje od centra. Zato prije nego što ustajete, dovedite stopala što bliže svom centru težine. Dakle, uz rub kauča ili ispod stolice. Druga, ne manje važna stvar kad se ustajete je prije ustajanja da učvrstite trup, da malo stisnete trbušnjake bez uvlačenja pupka i da se izravnate koliko god možete. Zdjelica i trup trebaju postati jedna cjelina. A jednom kada zdjelica i trup postanu cjelina, nagnite ih što više naprijed bez da se grbite i iz tog položaja krenite gore. Pritom nije svejedno udišete li ili izdišete kada se ustajete. S obzirom da radite kontragravitacije, trebate izdahnuti. Učvrstit će se trup i bit će vam lakše da se ustanete. Također dobro je da gledate pred sebe, a ne u pod, nego u visinu u koju će vam doći glava kada ustanete. Na taj način svom živčanom sustavu jasno signalizirate kamo želite krenuti, pa nema suprotstavljenih informacija da vi gledate dolje, a u stvari ustajete se gore. Na taj način ćete se i manje grbiti. I na posljetku, čim ustanete, učvrstite stražnicu. Pomoći će vam kad krenete hodati, podsjetit će vas na onu fazu koraka u kojoj se preko palca i drugog prsta zadnjeg stopala odgurujete na naprijed. Dakle, da ponovimo. Stopala što bliže centru težine, izravnati leđa, povezati trup i zdjelicu, malo učvrstiti trup kao kad se nakašljavate, zatim nagnuti se naprijed, još uvijek povezanih zdjelica i trupa bez grbljenja i sa izdahom krenuti gore. Jednom kad se nađete gore, učvrstiti stražnicu da se podsjetite da ju treba koristiti u hodanju. Probajte, javite kako vam paše, je li vam lakše i ako vas muče neke druge sitnice, možda vam mogu pomoći u svojim videima. Lijepi pozdrav!